Sestre i braćo, ovim ljudima pokopanim na ovom groblju i mi danas svojim prisustvom odajemo počast, zahvalnost i poštovanje. Častimo njihov život i smrt. Ovdje smo pokraj njihovih tjelesa koja su nam jedino zemaljski gledano ostalo od njih. Ali upravljamo svoje oči na Isusov križ i vjerom koja je u nama govorimo da ovo nije svršetak. Jer Bog naš, Bog je živi. Mrtva tijela su otišla, ali ostaju i ovdje zapisana imena. Gospodine Bože, sjeti se tih njihovih imena što su ih od ljudi primili, po kojim ih prepoznajemo i nakon njihove smrti. Imena što si ga ti upisao u dlan svoje ruke. Zahvaljujemo ti na svemu što je od njih poteklo za nas danas. U tvojem dobru koje su nam ostavili, ali što su u mjenama ovog nestalnog života zavrijedili da ih poštujemo. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zeleni, on mi daje odmora. Gospodin je pastir moj, zla se ne boji, jer on je sa mnom. Padam je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Pomolimo se sada
za svu preminulu našu braću i sestre koji na ovom groblju počivaju, da ih izbaviš iz vlasti tame i mjesta muka, molimo te, Gospodine, usliši nas. Da im u svojoj dobroti zlo zauvijek zaboraviš, molimo te, Gospodine, usliši nas. Da ih ko sebe smjestiš u prostranstva svjetlosti i mira, molimo te, Gospodine, usliši nas. Da ih obdariš blaženstvom i pridružiš svojim svetima izabranima, molimo te, Gospodine, usliši nas. Za sve naše preminule i rođake i dobročinitelje, da ih primiš u svjetlost svoga sjaja, molimo te, Gospodine, usliši nas. Za sve naše vjerne mrtve, da im dadeš mjesta u nebeskom kraljevstvu, molimo te, Gospodine, usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Bože, stvoritelju i otkupitelju svih vjernih, dušama slugu i službenice svojih, koji počivaju na ovom groblju u dijeli otpuštenje sviju grijeha, neka im i danas naše pobožne prošnje izmole oproštenje koje su uvijek željele, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetla njima. Počivali u miru. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O mila Majko nebeska, Ti zaštitnice bjednika, slušaj naš glas, pogledaj nas, svima nama izmoli spas. Slušaj naš glas, pogledaj nas, svima nama izmoli spas. Svega onoga
jeste ono u čemu je dubino učenje i strogo rečenje, ali sagledati na njemu. On je došao u živo pravo i to teško, kao ono što ljudi nisu razumjeli. Jer pozivam nas da počnemo sa njim, da budemo u službi toga svega, kao što je i on znao bio svoj. Ali to konačno su čini narod svoj. Počastit će nas sve zajedno s njima i naš Otac nebeski. Zato svaki naš trenutak gdje smo na strani Božja, onako kako nas Jezus učio, jeste ono što slavi Boga. A sad naš život kreće do toga. Proslavio sam i ono ću proslaviti. To su naši životi. I sad je nam zato na zemlji. I ovo smo dom susreta čovjeka i njegova Boga i sve naše drage pokrete. Snažno je, kad smo u smrti svakoga iz naše obitelji išli iz ove crkve, gdje se život događa i prošli se naši, gdje se je gledalo na svete stanice svakoga našega života. Vremena su se promijenili, drugačije danas, ali to je ono što ostaje od nama i što gubi u nama to istinu koliko i kako smo bili snaga i život u jednom trenutku za mnogo. Spominjamo se danas svojih dragih, ne zaboravljajući o svemu onome o čemu su ostali vrijedni za naše živote. Nije sve jedno danas srcu spoznati to da nam je mnogih još trebalo, da li smo srasti sa životom i imali još puno pšenice posaditi da bi ona mogla donositi objavu Boga. Ali gledamo na njega, kojem se sad nadamo. Zato je rekao na početku. Cijena, velika cijena jeste da je se spominjamo i da pripravljamo taj put koji će po njemu jednom doći da se iskri, lice u lice, susretnemo sa svojima. Da nam život nije uzaludno prošao, nego li da smo iza života mislili na nas, zahvalili Bogu da smo ih imali i da su u nama stvorili draga i da se spominjemo njihova dobra kojima jedino Bog jeste prijateljstva. Pa ih se iskreno i sada u svojoj molitvi zajedno spomenimo i prikažemo svoje ono što nosimo i sada u raspoloženju svoga srca zajedno. Bože moj, što je jutro, Bože moj, što su dani, što su zvijezde koje zreja, što i gruža novi dan, znamo
Otca i Sina i Duha Svetoga. Sestre i braćo, dragi moji svetojurci, zajedno smo evo ovdje, gdje kad ko dođemo osjećamo da imamo i roda i poroda. A ovdje su i kosti svih oni koji su u životu, taj isti život, s nama dijelili, gdje smo lice njihovo i oni naše u svagdašnjici prepoznavali. Nismo samo puno puta trpjeli jedni sebe, jedni druge, nego li smo i nosili jedni druge. Da pače danas, sada, stojeći ovdje za taj goli svagdanji život koji smo živjeli s njima, dvije uporišne riječi svakoga života neka budu i večeras pred nama i u našoj pjesmi, u našoj molitvi hvala i oprosti. Tamo gdje je život se odvijao, život ljudski, kako smo najbolje mogli i znali. Raspoloženje s kojim smo došli, neka dobri Bog prepozna da imamo ovo srce, ali da ga imamo. Recimo mu i pjevajmo mu sada ono što i nosimo i osjećamo da je vrednota i našega života. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Gospodin je pastir moj, zla se moj, nijuće mi ja ne oskudjeva. Na poljanama zelenim on mi daje odmora, na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer pravim, on me upravlja radi imena svojega. Pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Gospodin je pastir moj, zla se ne prostireš na oči dušmanima mojim. Uljem mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa sestre i braćo, imajući to srce, kako rekao, iskazujemo danas i čast, i zahvalnost, i poštovanje svim dragim ljudima, od roditelja do svih naših prijatelja i znanaca, a koji počivaju na ovom groblju. Častimo njihov život, ali i njihovu smrt. Pored kostiju njihovih, jesmo svega onoga što nam je vidljivo od života njihova ostalo. Ali oni traju, gledamo se licem u lice. Iz toga upravljamo i svoje oči na križ Isusov. Imamo vjere
koja nam u ovome trenutku želi reći, ovo nije svršetak, jer naš Bog, Bog je živ. Otišli su naši dragi, ali ostala su njihova imena. I danas, puno puta smo ih izgovorili. To ime i sam Bog je upisao u svoj dlan. A mi ga molimo da ih po tom imenu prepozna i nakon njihove smrti, da taj upis u njegov dlan bude upis i u nebesko kraljevstvo. A mi zahvaljujemo Bogu za ove drage ljude koji su nam bili bliski, koji su nas napustili. Zahvaljujemo im na svemu što je od njih poteklo. Puno puta za mir koji su nosili među nas. Zahvaljujemo i što su u mukama i težinama svoga života bili patnici i kroz to se naučili poslušnosti, da su u prolaznostima ovog nestanoga života od nas zavrijedili da ih poštujemo. Neka se ništa od njihovih života i napora njihovih ne izgubi. Sve ono dobro što su živjeli i činili, kako rekao i danas u propovjedi, to i nas drži. I hvala im, da nije bilo toga, ne bi ni našeg proboja u životu bilo. I evo nas za njima dolazimo. Ali ostaje nam uvijek obveza da ono što je njima bilo sveto, da mi cijenimo. U čemu su bili veliki, iza nas i za druge, neka je danas i uvijek nama govore. I sada, kada su prešli u pokoj. A sve ono što nam je ostalo od njih je to što nosimo u svakodnevnici. Nedostaju nam, fale nam, jer bili su uporište, sigurnost. Bili su oni koji su nas čekali. Mi smo lutali puno puta, ali oni su bili na svome. O mila majko nebeska, naši braći i sestre koji počivaju na ovom groblju, da ih izbaviš iz vlasti tame i mjesta muka, molimo te. Gospodine, usliši. Da im u svoje dobroti zlo za uvijek zaboraviš, molimo te. Gospodine, usliši. Da ih kod sebe smjestiš u prostranstva svjetlosti i mira, molimo te. Gospodine, usliši. Da ih obdariš blaženstvom i pridružiš svojim svetima i izabranima, molimo te. Gospodine, usliši. Za sve preminule rođake i dobročinitelje naše koji počivaju na ovom groblju, da ih primiš u svjetlost svoga sjaja, molimo te. Gospodine, usliši. Za sve naše vjerne mrtve, da im dadeš mjesta u nebeskom kraljevstvu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše,
kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Bože, stvoritelju i otkupitelju svih vjernih mrtvih, dušama slugu i službenice svojih, koji počivaju na ovom našem svetojuračkom groblju, udijeli otpuštenje i oproštenje svih grijeha. Neka im i danas naše pobožne prošnje izmole to oproštenje koje su uvijek željele, ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. I svjetlost vječna svjetluj na njima. Počivali u miru. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ima jedna druga cesta koja vodi sve do raja. To je cesta, cesta mira. Cesta mira i ljubavi, to je cesta, cesta mira, cesta mira i ljubavi. Ima jedno obećanje, da će opet doći k nama, to je obećanje vjere, ufanja i ljubavi. To je zakrižanja svoga puta, pođi putem, putem Krista, putem Krista i ljubavi. Pođi putem, putem Krista, putem Krista i ljubavi. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas, na sve vaše obitelji i ostao vas da. Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala. Izbavi me, Gospodin, od smrti vječne, udano
osobito našim pokojnim župnicima. Daj, molimo, da se i njihovu skoru zauvijek pridruže. Bože, oproštenja djelitelju i ljudskoga spasenja ljubitelju, molimo blagost Tvoju da braći sestrama, roditeljima, rođacima i dobrotvorima našega života i ove naše župne zajednice, koji su preminuli s ovoga svijeta, po zagovoru blažene Marije, Vlasta Djevice, svetoga Jurija i svih svetaca svojih, dopustiš doći u zajednicu vječnoga blaženstva. Bože, stvoritelju i otkupitelju svih vjernih mrtvih, udjeli dušama slugu i službenica svojih, otpuštenje sviju grijeha, da oproštenje koji su vas zaželjeli, naših polih pobožnih molitvama postignu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Pokoj vječni daruj Gospodi. Amen. Pođimo po miru. Hvala.